se ostvaruju. Prema prognozama kolega iz Republike Mađarske, sutra će vodostaj vrh vodnog vala biti u Budimpešti negdje na razini plus 840 cm. Danas se vrh vodnog vala nalazi negdje 300 km od granice Republike Hrvatske i on će prema očekivanju sa srijedom ući u svom maksimalnom iznosu u Republiku Hrvatsku na ulazni profil u Batini. Cijeli idući tjedan biti će od iznimno intenzivne provedbe mjera obrane od poplava, s obzirom da će trebati najmanje 7 dana da taj vodni val prođe Republikom Hrvatskom. Kako je ministrica rekla, mi smo sa nedjeljom ćemo dovršiti sve pripreme, cijeli sustav je uspostavljen, tako da će se sve svesti na kontrolu stanja i eventualne hitne intervencije. S obzirom na stanje i dobru održavanost naših nasipa i poduzete mjere, uvjereni smo da ćemo ovaj vodni val ispratiti bez većih štetnih posljedica, a tu su nam naravno u slučaju bilo kakvih potreba sve snage hrvatskog društva na raspolaganju, prije svega mislim na vatrogasce, civilnu zaštitu, a po potrebi i pripadnike Hrvatske vojske.